Dalila Dragojević, Sandra Rešić, Viktorija Mitrović i Aleksandra Nikolić su upravo snimile još jedno izdanje vaše omiljene emisije, Magazin In. Aleks je odmah otečala kod Dejana Dragojevića u izolaciju dok je Dalila odlučila da Marku Đedoviću prepriča sve teme o kojima su pričali. Pitala me što sam prala noge u sudoperu, a ja ribala kupatilo. Kad bi znala šta sam ja sve izribala, to nije ništa što sam ja oprala noge nad sudoperom. Aleks je pričala da ima poverenje i ljubav od strane Dejana, pričala je Dalila. Dejan je rekao da je imao pet najtužnijih godina u životu, dok je bio sa mnom u vezi, a ja sam cara izabrala na osnovu lika, a ne na osnovu reči, osvrnula se Dragojevićka na Dejanove reči. On je svestan da je najgori i sada mora da se opere. Sinoć priča kako bi bilo da kaže nešto za tebe. Priča je ogočeno Marko Čedović.